U dijelu mjesne zajednice Kozinci u ulici Dragutina Dimitrijevića Apisa svečano je puštena u rad rasvjeta u dužini od oko 1500 metara. Načelnik opštine Gradiška Zoran Nađić naglasio je da se budžetskim sredstvima iz stavke kapitalnih investicija željelo prije svega obezbijediti osvjetljenje u prigradskom naselju gdje ima mnogo učenika. Ovog puta primijenili smo najnovija tehnološka rješenja koja u budućnosti želimo uspostaviti na području cijele opštine, naglašava načelnik Nađić. Ovdje imamo zaista najnovije tehnološki izvedene svjetiljke, to su LED rasvjeta koja štedi električnu energiju, štedi emisiju CO2, a zaista daje vrlo kvalitetnu rasvjetu. Ovo je jedan pilot projekat, ovo lokalna uprava želi da napravi, upravo je napravila večeras ovdje pilot projekat, jer želimo da svu rasvjetu na prostoru opštine Gradiška zamijenimo sa LED rasvjetom, gdje ćemo imati negdje otprilike, procjenjujemo, oko 70% uštede u potrošnji električne energije, a samim tim, zbog konstrukcije same LED rasvjete, imat ćemo i uštedu, odnosno smanjenje emisije CO2 gasova, odnosno imat ćemo jednu ekološki vrlo pogodnu rasvjetu kakav je trend tehnologija u EU. Višegodišnja nastojanja mještana ovog dijela opštine urodila su plodom, ističu zahvalnost lokalnoj upravi na razumijevanju i podršci da se unaprijede uslovi života u ovoj mjesnoj zajednici. Napokon je jedna administracija prepoznala potrebe ove mjesne zajednice i nadamo se da će podržati sve naše iduće akcije vezano za ovu mjesnu zajednicu, kako za ovu, tako i za ostale mjesne zajednice. Pošto je velika mjesna zajednica, tu su još neki radovi koji naravno trebaju biti izvedeni i urađeni, pošto se radi i o prigradskoj mjesnoj zajednici, tako da ovom prilikom samo imam sve riječi hvale. Prije nekoliko dana i u susjednoj Gredi otvoren je glavni distributivni cjevovod, čime je obezbijeđeno da pitka voda dođe u mnogo više domaćinstava. Mještani ističu da se puštanjem rasvjete u dijelu Kozinaca rješavaju dugogodišnji osnovni problemi mještana ovog kraja. Veliki značaj za mjesnu zajednicu Kozinci je sigurno u ovakvoj kriznoj situaciji u cijelom regionu. Uspjeli smo dobiti vodu i rasvjetu, ja mislim da će to građani znati ispoštovati, a ono što je jako bitno da je to svima potrebno. Mi nemojmo zaboraviti da smo mi u 21. vijeku, a da su ovo osnovne životne potrebe da imamo vodu i rasvjetu. Znači nije to ne znam šta, nešto iz mašte, to su za svakodnevne životne potrebe čovjeku koje je potrebno i koje je neophodno. I nadam se da ćemo i u daljem periodu i da će i lokalna vlast pratiti potrebe građanstva i stanovništva i unaprijediti infrastrukturu, jer mi smo ipak prigradsko naselje. U lokalnoj upravi uvjeravaju da će u vrlo kratkom periodu pokušati obezbijediti izvore finansiranja iz evropskih fondova kako bi moderna tehnološka rješenja poput ovog u dijelu Kozinaca primijenili na cjelokupnu javnu rasvjetu. Osim kvalitetnije rasvjete, imali bismo i mogućnost regulisanja intenziteta osvjetljenosti u različitim vremenskim periodima, što bi omogućilo značajne uštede u potrošnji električne energije, zaključuje načelnik Nađić.